Dobar dan, dobrodošli u program Pisci na mreži. Naš današnji gost je Boris Domagoj Biletić. Čeka nas jako puno pitanja, čeka nas jako puno posla, ali nećemo odmah tako ozbiljno. Zajedno s vama činimo sve da ovaj program prilagodimo piscima tako da oni dobiju zasluženu pažnju, ali naravno vjerujemo da u pustolovnosti njihovog pisanja, njihovog života je uvijek i za nas dovoljno materijala. Borise, dobrodošao. Hvala lijepa. Baš sam zadovoljan i sretan da se mogu obratiti tako jednoj biranoj publici. Hvala na pozivu. Hvala što ste me ugostili. Sve nam ide na ruku, vrijeme. Ali nećemo krenuti od vremena, nego jedna od rečenica na početku eseja ili studije profesora Stamača kaže da je konstanta tvoje poezije hermetizam. Ne mogu se s tim ne složiti, ali sasvim sigurno da kad mislim o tvome pisanju i kad mislim o tvojoj poeziji, ali jednako tako i o djelovanju u određenom prostoru i određenim prostorima, nikad ne bih mislio o hermetizmu kao konstanti. Ma, ja sam počašćen tim davnim tekstom ovoga profesora, dragoga, ne smijem ni reći kolege, ali profesora Stamača i pokojnoga, od kojega smo mnogi puno naučili. Međutim, on, mislim da, koliko se sjećam, on je razložio u tome tekstu onako vrlo mudro što bi za njega bio hermetizam i odakle uopće proistječe, dakle, što je etimologija toga pojma, i onda je kroz povijest književnosti zapravo pokušao rastumačiti nekoliko rečenica na mome primjeru moje skromne poezije. Ja ne znam tko je to prvi napisao. Nedavno je kolega i prijatelj koji je također, kojemu sam zahvalan na jednom velikom zapravo studiji o mojim pjesama, znači Milorad Stojević, rekao, obrazložio zapravo kako on to vidi, taj hermetizam, to je napisao, a i javno je govorio baš nedavno, s čime bih se mogao složiti. I onda sam ja opet morao dijelom i njemu proturječiti. Naime, kad smo počinjali kao mladi pjesnici, davno je to bilo, tamo 70. godina, onda što kažem prošlog stoljeća, to je onda da, ali to je doista bilo tada tako. Ja nisam i kao mladi čitatelj, ja sam jako slabo zapravo poznavao, nisam se jako bavio književnošću takvih veličina i ljudi kojima se obično pripisuje hermetizam, pogotovo talijanski ili hermetisti ili hermetičari, Ungaretti, Montale, Quasimodo i tako dalje. Ja sam najviše čitao hrvatsku književnost i poeziju i njemačku. Ja sam se kao mladac, pa i dan danas se rado vratim nekim pjesmama Georga Trakla, pa onda Gottfrieda Bena i tako tih autora, uvijek njih spominjem i nekako, ne znam, drago mi je kad se kaže pa evo i hrvatski hermetisti, pa se spominješ neka imena naših vrlih i časnih kolega i još uvijek u dobroj formi i aktivnih kao autora i tako dalje. Drago mi je da jesu u nekom kontekstu, ali ja ne znam što bi to značilo. Obično je obično me uhu to pod navodnicima, to zvuči kao nešto nerazumljivo, teško je prodrijeti, nepronično, kako se nekad govorilo. Ja se ne bih s tim složio. A onda, ako sam uopće rastao, razvijao se, mislim, kao pjesnik, nekako, pa do današnjeg dana, mislim da sam otvarao te neke nove opet prostore i nekako je ta poezija postala, neću reći stvarnost, jer ne podnosim taj pojam, ali evo, namjerno sam ga rekao, bacio sam ga tu kao jednu ješku, kao onda, kao mamac, ali je komunikativnija sigurno. Ne? I onda bi tu možda, ne znam, u nekakvoj, ne znam, metafori, slici, u nekom stihu koji je možda stih rečenica, a drugi je opet razlomljen. U istoj pjesmi čovjek može biti i hermetičan i jako ekspresivan i samo u vokativima ili u nekim imperativima i negdje opet negdje zakučasto pobjegneš. To znate svi koji ste pjesnici. Tako da
Ja se nekako bježim od toga, makar eto, nek ostane tako. To je autor koji nije htio priznati da je hermetičan. Je, lijepo da si spomenuo ova Gottfrieda Benna i nedavno sam ponovo čitao antologiju Gete u samoposluživanju i zapravo ti tada aktivni radikalni njemački pjesnici zapravo su s neke druge strane uvlačili i Gottfried Benn je očito svijetlio ili svijetli dan danas kroz svoju poeziju na nekim drugim mjestima nego što je to bilo prije 15-20 godina. Da, počelo je proturječno, počelo je žestoko, počelo je sa čitanjem hrvatske poezije i glazba je tu bila nekako važna i jedan broj suvremenih hrvatskih pjesnika, pjesnika tvoje generacije ili onih s kojima si se nalazio zajedno u časopisnim prostorima i nekim drugim, započinju sa poezijom i odmah nekako idemo na glazbu. Pa to je bilo neodvojivo zapravo i sa bluzom i rockom i džezom i mislim puno je sad tu situacije tema kojima bih odmah mogao krenuti, ne, i film i kazalište i te alternativne kazališne grupe koje su nam dolazile u Pulu gostovati. Ne znam, Pozdrava se sjećamo svi, je li, tada vrlo mladi glumaca, ja sam čak i, mislim da sam prvu kazališnu kritiku napisao baš o njihovom gostovanju, ovo je Harlekin se ovako zvao ili tako nekako jedna predstava. Sve je to bilo nekako povezano i mi kao mladi ljudi koji smo rođeni tamo prema kraju 50-ih, moja generacija, i oko knjižnog kluba Istarski borac u Puli, ovo, kasnije Zabranjenog i tako dalje, okupili smo oko sebe i mlade glumce, likovnjake, glazbenike. I ona je jedan svirao na sitar je svirao, drugi je svirao električnu gitaru, treći je ne znam. Tako da smo bili vrlo, kako bih rekao, jedna raznorodna ekipa, ali u središtu svih tih zbivanja Pule, te nekakve drukčije mlade načke, pa i alternativne, ako tako mogu reći, tako tih, ne znam, druge polovice 70-ih su bili književnici, mladi pisci, pjesnici, prozaici, imali smo i dramske pisce mlade, tako da je to bila jedna živahna jedna atmosfera i nije se moglo bez. Ja se sjećam da sam odlazio, Pula danas ima jedno jedino kino, nekad se zvalo Kino Zagreb, to su preimenovali po Alidi Vali koja je rođena slučajno u Puli, nije baš jako voljela taj svoj grad rodni. Imali smo pet kino dvorana zimi, ljeti i više i tako dalje, ljetno kino, da ne govorimo o areni jednoj i jedinoj. Sad danas su sve arene, ove plastične i metalne, za nas je samo arena samo jedna, ona kamena u Puli. Jel? Ja se sjećam da sam odlazio u kino kao i kad smo se švercali i kad su nam plaćali i kad smo plaćali kao nekakav, to je ta hram, ako nije patetično reći, ali s nekim povišenim tonusom. Živio sam blizu tih svih kinodvorana. Pa sjećam se kad sam gledao Lenija, ne znam, to je jedan od prvih filmova Dustina Hoffmana. Njega sam tu izabrao u neki uži izbraj tih mojih filmova. Pa ja sam, to je crno-bijeli film bio. Ja sam na tom filmu razmišljao, čitao, najprve sam razmišljao tjedan dana nakon toga. Pa smo onda na sastanku tog knjižnog kluba mladih raspravljali o knjigama koje smo čitali, o filmovima koje smo gledali, o glazbi koju slušamo. Tako da je to bila jedna, mislim, teško mi je govoriti sve o nekoj prošlosti, sve o nekim auristima ili ne znam čemu, o imperfektima, u biti o auristima zapravo, ne? Prošlo, ili ovo je prošlo svršeno, nesvršeno, znači prošlo svršeno bi trebalo biti vrijeme, ili što bi rekao Italijan, trapassatore moto, to ja ne znam, nema starijeg vremena od toga, ali to je tako, to je danas možda nezamislivo, ali to nas je na neki način obogatilo i onda kad gledate, recimo, čitate knjige generacija, tih generacija kraja 50-ih, početka 60-ih i prve knjige osobito, tu nema, gotovo da nema citata, da nije neko ili zbirka posvećena, ne znam, od Baudelaireu i ne znam kome, koji su nas također koje smo čitali, ne samo kao prinudnu lektiru, nego zaista s guštom, ili nekome rock bandu, ili Zeppelinima, što ja znam, gdje sam se ja njima vratio nakon 50 godina u zadnjoj knjizi, nisam mogao ne posvetiti im jednu pjesmu, ili nekom bluzeru, ili nekom džezeru, ili nekoj glumici, ili ne znam, to je bilo uobičajeno.
Kao što je sinestezija jedna lijepa figura, tako je bilo to. Miješanje izraza, sve to u biti, različiti su mediji i jezik, izražavanje i sve, ali u biti jedna osjećajnost je bila jedinstvena zapravo, jednak osjećajnost. Osvajaš nekakav prostor riječju, ovaj osvaja, ne znam, gestom, onaj grimasom, ovaj tonom, onim zvukom, a zapravo smo se postalo jedno bratstvo duša nekako. Ne znam, malo patetično stvarno zvučim, ali jedan osjećaj uzajamnosti. I onda, ako nisi, imali smo nekakve sastanke petkom u pet na nekadašnje Pulske pedagoške akademije, objavili našem kolegi, mi studiramo, ne znam, u Puli ili ne znam, netko je propao negdje, pa onda tu pokušava studirati, ovaj studira u Zadru ili Zagrebu, dolazi nam kolega iz Zadra, zima nekakva, nekakav, onako, ne, ja ne znam, ovaj, Dostojevski, Pulski, ne znam kako bi ga nazvao sa tim koletom, što mi kažem, dignutim ovratnikom, ne, u kaputu cijelo vrijeme i negdje u kutu, zima je, ne, i on cijelu svoju zbirku na izust. Gleda u jednu točku i mislim, da, objavit ćemo. To su počeci neki koji se ne zaboravljaju. A svi smo, vraćam se to ovome pitanju, svi jesmo zapravo njegovali, osim poezije i riječi i ove druge izraze i medije, kako znam se, to sve mediji, umjetničkog izražavanja. Osobito s likovnjacima smo bili bliski. Ako nas bilo čemu Bolanjov roman Divlji detektivi poučava ili nas ne bilo što podsjeća, to je da zapravo mi u svojim životima, a vezanim za pisanje, vezanim za poeziju, vezanim općenito za umjetnost i različite umjetničke prakse, zapravo mi imamo temu za svoje romane koje nismo napisali, jer nam se činilo da je to ipak sve skupa bilo fragmentarno, pojedinačno i da je bilo toliko jezično, pjesnički obilježeno da to nije roman. U mnogim poezija je ipak ona neka stalnost preko koje se u nekom bitnom smislu strukturira i tvoj život, ali i prema prostoru, pa i prema vremenu koje ne prolazi. Da, ja se slažem, evo, moram se složiti s tobom, što mi nije teško, drago mi je, jer ja držim do toga. Da, mislim da je uz ove druge neke stvari kojima se bavim, i to su već desetljeća i tako dalje, da je ta poezija, ta neka konstanta, ta neka stalnica, trajnica, kako se možemo reći, koja je možda gdje sam možda najmanje obilježen, vjerojatno ćemo doći do teme onako zavičajno, jer sam pretežito štokavski pjesnik, a onda je u novi vrijeme i čakavski, ali to o tom potom. I ona jest to, ona je taj vid komunikacije koji mi je neko najprirodniji i gdje se ja osjećam najviše doma nekako, kod sebe samoga i kod kuće. Putem poezije sam, gledam sad tu i tu socijalnu, društvenu dimenziju, tako dalje, upoznao najbolje i najdraže ljude moga života. Govorim o književnosti, da mi ne bi netko u obitelji, među drugima, širim drugim krugovima zamjerio. Putovao sam, recimo nisam neki svjetski putnik, ali sam dosta putovao, ali najviše opet zahvaljujući poeziji. Tako da je ona zapravo taj jedan moj izraz i ono moje što me na neki način možda, pa naj, nekako možda najtemeljitije i najšarolikije i naj, ne znam kako to reći da ne bude neskromno, definira i određuje. U tom javnom prostoru i nekako još uvijek osjetim radost, nije to više ono pisanje grozničavo kao, ne znam, ponekad nismo mogli spavati jer se nam se nešto nametalo kao tema, neki stih ili ne znam, neka metafora, neka slika, neki simbol, ne znam što, neka tema, neki naslov koji poslije možda i neće biti u pjesmi, ali mučilo nas se, pa nismo mogli kao mladi autori spavati ponekad, barem se meni to događalo dok je nisam oblikovao tu pjesmu, ali još uvijek kada se dogodi nova pjesma ili barem kad je na tragu ili kad je se dogodi neko razdoblje, jer ja nisam od onih koja ono nula dije sine linea, ne pišem ja svaki dan, nego sam tu kampanjac i povremeno, ali kada me uhvati to neko raspoloženje i to neko stanje, onda se još uvijek osjećam drukčije. Osjećam se drukčije i mogu rekonstruirati neku osjećajnost trenutka
To može biti nešto imaginarno i najčešće nešto dijelom realno, nešto ono strano ili kako ćemo reći, ne zvuči preozbiljno, što me potaknulo da bih napisao tu pjesmu. Kao što se recimo, ako bih se vraćao nekim pjesmama iz davnih dana, razmjerno lako bih mogao rekonstruirati osjećajnost toga trenutka i tih trenutaka kada je ta pjesma nastala. A recimo, kad bih tako pristupao nekom eseju ili studiji, ne znam čemu, čime sam se sve bavio, mislim da ne bih baš mogao tako lako reći ovako sa sigurnošću, kao što sad ovo kažem za pjesmu. Prema tome, vjerojatno je negdje nešto tu, ima neki crvi, neki vrag je tu poetski kojim sam iniciran i kojim sam krenuo u taj svijet. Prekrasan zapravo svijet pisane riječi, jeli, i to ostaje do danas tako. Je, poezija je to za mene. Mislim da si pravo. Ovo si isto tako lijepo rekao između, i rekao bih i za tvoju poeziju, da još iz onog vremena kada smo govorili o poeziji kao prostoru tamnoga zvuka, druge subjektivnosti i tako dalje, ali ono što tvoju poeziju na neki način obilježava i u ovoj zadnjoj knjizi i što je neka, čini se, stalnost je, dakle, između jedne grozničavosti, ali s druge strane konceptualnosti i posloženosti, koja može dolaziti s različitih mjesta iz različitih razloga. Jedna od onih je u kojima se to očitava, zapravo upravo je to kod tebe pitanje jezika i zavičaja, ili možemo malo odmaknuti stvari jezika i prostora. Dakle, uvijek na neki način u tvojoj poeziji se osjeća da je to taj trenutak, to je ta groznica jezika, ali s druge strane, upravo preko tog jezika se slaže prostor u kojem živiš emocionalno, racionalno, koji je prostor štokavskog i koji je prostor nekoga standarda, ali zapravo taj standard je namijenjen i onom nečemu što izmiče štokavštini, što izmiče dogovorenom koja je tvoja poetika. Dakle, uvijek je to između groznice i koncepta. Ja ne trebam ništa govoriti. Ja mislim da bi ti mogao nastaviti dalje i to bi jako dobro zvuči. To je jedno široko polje. Počeo bih od ovoga da su tamo nekih davnih godina, ja sam se bavio tom emigrantskom književnošću istarskih Hrvata pod fašizmom i tako dalje, da se sad te tebe ne dotičem. I onda sam isčitavao sve živo po novinama tadašnjim. To su bili uglavnom ljudi koji su emigrirali, nisu mogli djelovati, bili su prognani svoga, uglavnom u Zagrebu. Ne? Ideološki raslojeni i tako dalje, tako dalje. Imali su svoje časopise, objavljivali su svoje knjige i to sve. Ne? Najpoznatiji su, ne znam, Mate Balota, pa Žerve, pa onda, naravno, zvane Černja, pa car Emin i tako dalje, tako dalje. Car nije živio u Zagrebu, ali dobro. Da sad ne nabrajam sve. I tada je netko napisao, ja mislim čak da je za Ivu Mihovilović, ako se ne varam, velikoga novinara hrvatskoga, napisao da je, koji je pisao štokavske pjesme pod utjecajem Rebalota, odnosno Mije Mirković, rekao, on je po svemu čakavski pjesnik, a izražava se štokavski. Što neko može djelovati kao improvizacija, drugome kao glupost, rečeći da to je tako i tako. I ta se teza ponavljala u desetljećima za neke autore. Čak je za mene jednom, ja mislim da je Rakovac to napisao i rekao, a ja sam mudro šutio, nisam znao što reći, što se s tim ne slažem, ali ne zvuči loše. To je nemoguće zapravo, ali ta osjećajnost koja dolazi iz zavića, sad bi trebalo recimo razložiti što je to zaviće, što je to regionalno, što je to, ako, na primjer, ako postoji regionalna književnost, zašto ne postoji metropolska književnost? Ja se sad pitam ovako javno. Ne postoji pojam metropolska. Nisam, to je postavio u jednoj studiji, odnosno jednom kritičkom zapravo eseju, upravo spomenuti Milorad Stojević, ja sam kao urednik časopisa Nova Istra objavio taj tekst i možda u jednom zborniku. I još neke stvari je tu Milorad postavio jako dobro. Koga ćemo definirati zavičajnim i regionalnim, koga ćemo definirati metropolskim i tako dalje. Je li, ne znam, Božić zato što je živio u Zagrebu metropolski, ili je Temesumu znamo odakle jer on je regionalni pisac. Sva sila Slavonaca, sva sila Dalmatinaca, mislim. Je li
ne znam, Novak sa mirisima, da li je on regionalni, znamo zašto, ili je on, je li ima, mislim, Šegen ili ne znam, Marinko, da sad ne idemo, tako da, a na kraju možemo reći i za Krležu, barem za dio, barem za poeziju, barem za balade, tako da, tako da. Tako da, su to kod nas su nerješene stvari i mene to nikada nije puno brinulo. Ja se smatram autorom ovoga jezika i ove kulture, i da li, kao što većinom sam zapravo štokavski pjesnik, kažem, osim u posljednje vrijeme, da me nagnale su neke stvari da se to iz nekoj svoje čakavici, svojega polučakavskog podrijetla, da se tome vratim, i to mi je drago, ali jednostavno teme koje, prostor je uvijek prisutan, prostor je prisutan, bez onoga krajolika koji mene okružuje dnevno, bez mora, sad da opet ne patetiziram, mogao bih živjeti bez mora. Ja recimo, da onda moram živjeti od ribolova, ja bih umrao, ja nemam pojma o moru. Znam plivati, roniti, usunčati se i šetati uz more. Ne? Ali more mi je toliko važno u životu da ja to jednostavno ne mogu opisati, zaista. I njega ima puno sigurno u mojim tekstovima. I onoga podneblja. Vjerojatno ima nešto od mentaliteta, kakav je, takav je, svaki kraj. Ako podneblje ima svoje, da sad ja ne krenem u Istri, jer bi nas to predaleko. A nisam baš neki, kako bih rekao, branitelj velike kauze nekakvog istrijanstva, pod navodnicima to kažem istrijanstvo. Pa bi me daleko odvelo u tome kritičkom nekom smjeru sada. Ali sigurno da me definira, određuje i to podneblje, i taj krajolik, i ti ljudi, i sve ono što mi se događalo prije mene, što u slojevima postoji, dolazi iz toga tih mračnih, tamnih strana i tako dalje, pa povremeno pod neku lupu, pod neko osvijetli se, pa ti se prikaže, pa negdje opet nestane, pa si ti uronjen u nekom trenutku, dan nam je prostor, vrijeme darovan, nismo ga zaslužili, rođeni smo. Netko će reći da je Bog, drugi će reći da je netko nešto drugo. U to sad ne bismo ulazili. I to je sigurno svi ti slojevi, ako sam uspio u najkraćim crtama reći, ono što me definiralo kao autora, su prisutni. Naravno, i u poeziji. E sad, koliko ta poezija treba baš biti natopljena, ovo što ti kažeš, koncept. Ja sam svjestan toga, recimo i ova posljednja knjiga, zato što vrijeme ne prolazi, štokavsko-čakavska, da ona je i konceptualna, a opet i da je na mnogim mjestima eksplicitnija poezija nego što je to bilo do sad, osobito u nekim ranijim zbirkama. I bio sam svjestan, naime, kada pišem, ne razmišljam o čitatelju, razmišljam o tomu da kažem svoje, ono što sam ja želio, što je meni, ono kako se kaže, na duši, što mi je negdje u moždanima i što mi je u ne znam, što mi, kamo mi bježi prsti po tipkovnici i tako dalje. Ali sam svjestan što sam učinio i svjestan, dođe trenutak kada znam kako posložiti knjigu da bude knjiga. Ja ne objavljam prečesto poeziju i imam takav nekakav običaj da, pa i u ovoj sam knjizi posljednjoj, prenosim neke ponekad prerađene, ponekad neke pjesme iz ranih zbirka, ako mislim da im je mjesto ovdje, bez ikakvih problema. Kako bi trebalo samog sebe, ne znam, ali nije to bez draga. To je isto jedna od mogućnosti, jedan od načina da ta provodna nit, taj nekakav vodič koji postoji od prve pa do, nikad ne znamo koja nam je, znamo koja je posljednja, ne znamo koja će nam biti zadnja, znači to je jedan od načina da podsjetim na sebe nekadašnjega u ovome novome kontekstu. S druge strane, ciklus, ja držim do toga, bilo bi lijepo, nisam se baš okušao u tomu da, ali mislim da sam na tragu, radim nešto što bi možda mogli pjesmu prozi kao jedna cjelina koja ne bi imala ciklus i tako dalje. U neke poeme, ne znam što, to nisam baš išao, ili ako jesam nisam bio zadovoljan, pa to nisam objavio. Ali još uvijek držim onako klasično, tradicionalno, da je pjesnički ciklus važan. Osnovni, i ti držiš, vidim i po zadnje knjizi i kad čitam kolege i mlađe i starije, svi drže do toga. I to nije bez razloga. Ne? Znači, i jezik. A što mislim knjižnost bez jezika? Mi možemo sad o jeziku ovako ili onako, možemo ga razbijati, možemo samo u ne znam nekakvim
fonemima ili ne znam u čemu, možemo trabunjati, možemo nerazumljivo, to je sve prošlo, sve smo to prošli, i letriste, i dadaiste, i ovo i ono, i neko to voli, netko ne, i ne znam kako su se sve zvale te naše, i ti naši časopisi, od razlogovaca preko prije toga, ili nakon drugog svjetskog rata, zapravo ja sam razlogovce najviše čitao kao mlad čovjek, pjesnike razloga, kasnije su došli i Kvorum i ovi tako dalje, kamo nisam pripadao nikada. Isto tako, prije te stvarnosti govorilo se o, ne znam, o semantičkom konkretizmu, neko će danas to izvrgavati podsmijehu, drugi neće, nekome će se svidjeti. Vidimo da su ti ljudi iz 60. 70. danas vrlo aktivni, Maleš objavio zanimljivu knjigu. Čovjek ne mora uživati, reći ja uživam u, ne znam, u svakoj tih knjigu, svakoj tih poetika, ali treba to poštivati i nekako posložiti. I mislim da svatko na kraju zna svoje mjesto negdje. Pa čak i ja sam bio najzadovoljniji time, puno zadovoljniji nego ovom tezom o hermetičnosti. To je kako neka inzularna pojava, kažem. Ne znam sad je li to profesor Milanja i ne znam ko pa je nas tamo neke poslagao. I onda je rekao, to jednostavno ne pripada ni ovome, ni onome, nego to je meni savršeno. Čak i ako nije, odlično zvuči. Neka otočnost, neka izdvojenost iz nečega, poetička. Ja jesam otočni tip. Meni je jako žao da nisam rođen na otoku. Obožavam otoke i na otocima se osjećam najslobodnije. Možda je malo paradoksalno, ali osjećam veliku slobodu unutarnju sa svješću da jesam na otoku. Ono, na tlu, da sam tu. Tako da je ta inzularnost isto I onda s druge strane, pristup jeziku, to sam njegovao, neko sam znao na svoj način, od nekakvog čistunstva, odnosno da bude to drukčije, da bude od novo nekih kovanica, novih, ne znam, svojih riječi, tako dalje, od prve zbirke, jel? Pa sam dobio po repu, nakon prve zbirke, da to je sve okej, ali ovo tu, ali nešto čovjek ne uči svega toga, ne? I nema dalje, znači, jezik da, koncept da, to apsolutno. I svjestan sam toga i ne može se dalje, puno dalje. Drukčije, ja ne mogu više, da nemam svijest o tome da radim, da je to jedna ružna riječ, možda da je konstrukcija, koncept je jedna konstrukcija, znači sa svješću ili nešto. Sad to može a priori biti ili nakon nastanka, pa kad ti posložiš te cikluse knjigu, pa ga vidiš čovječe, pa stvarno to ima nešto od toga konceptualnog, to ono se postaješ mudri, pametni, bolji, ili ako nisi uspio pragu, ne. I jezik, ponavljam, to je, naravno, to je baza, temelj svega, što jezik nam je sve, jezikom spoznajemo svijet, jezikom se razlikujemo od drugih i ljudi i bića, tako da najjednostavnije činjenica. Što će pisati bez jezika? Kako? Bez obzira na ovaj stav učitatelju koji sam pročitala i prije našeg susreta današnjeg u jednom intervjuu, da ne pišete razmišljajući o čitatelju. Ovaj naš program nekako se trudi napraviti neku spojnicu lijepu između suvremenog hrvatskog teksta i suvremenog hrvatskog autora i oni koji ipak poučavaju tu književnost. I nekako nam se činilo, nudeći ovaj program, dobrim da taj tekst na neki način dopre i do onih koji možda, evo, ja bih se usudila reći, ako ništa drugo, mogu u nekim od vaših tekstova upravo možda na razini jezika razmišljati o vlastitom jeziku, možda na drugačiji način. Pa kada biste imali možda mogućnost ovako, možda na brzinu, a možda i ne, dakle, posegnuti za nekim tekstovima i reći, evo, ovo mislim da bi bilo dobro da mladi čitatelj koji se možda tek formira razmišlja hoće li čitati poeziju, hoće li se upustiti u tu poeziju, padaju li vam možda na pamet neki tekst ili neki tekst za kojeg držite da bi, evo, na neki način bilo dobro da ga mladi čitatelj ili netko tko, za koga
bismo htjeli da postane ipak neki oblik čitatelja, dakle, da pročita vaš tekst. Mislite na moj tekst? Da, da, da. A sigurno ima, ja mislim da ima razumljivih i privlačnih tekstova. Pitanje je samo, da, ovo što ste vi rekli, to je želja svakog autora, pa pišemo zato da bismo se obratili, da bismo komunicirali. Nitko ne piše zato da bi slagao u svoje škafetine, što mi kažemo isto, znači svoje ladice nekakve ovaj tekstove i da onda će ga neku njegovu genijalnost otkriti, ne znam kada, nikad više. Ovo, ili za samo za obitelji susjede, to ne. Naravno da pišemo za onu neku imaginarnu, široku populaciju, daj Bože za studente, za učenike, da se čuje možda ne u toj odiozne pod navodnicima lektiri, nije odiozna zapravo, treba proći tekstove, treba čitati, mislim, pa i kako bih rekao, postoje neki imperativni, postoje neki popisi, 100 ovoga, 100 onoga što je radio ovaj Šoljan i tako dalje, 100 pjesama, 100 romana, 100 drama, 100 ne znam čega, postoje neke stvari bez kojih se jednostavno ne može ni pisati, ni razmišljati o književnosti, govorimo o Hrvatskoj i o svjetskoj, ili u ovom evropskom kontekstu, kako se nekad govorilo. Naša književnost tu jest uronjena i koja je jedna vrlo kontinuirana književnost. Zapravo mislim da hrvatska književnost ima sva razdoblja, kao i sve zapadnoevropske književnosti, ali od onih prvih ovaj zapisa u kamenu pa do post, kako je ovo vrijeme, ovo više nije ni postmoderna, ne znam koje vrijeme, ali je 21. stoljeće. Ovo je, ima sigurno tekstova. Ja ne znam, tu nemam knjigu, recimo meni je možda knjiga o kojoj se pisano je dosta svojedobno, ali se, kada se govori, onda spominje neke druge, pa ova je nagrađena, ona je tamo, ne znam, neka pjesmene u nekoj antologiji ili nije, pa zašto govori, zašto nije, to su gluposti, ali jedna knjiga do koje je meni stalo i baš nekako, mislim da je 90. objavljena, to je knjiga Pjena brzih oblaka. Tako se zove ta moja knjiga, dosta je lirska, isto konceptualna, na jedan drugčiji način. I mislim da tu ima jako puno tekstova, jako puno, ima dovoljno tekstova kraćih, lirskih, koji su na neki način egzistencijalno dosta određeni, ali tad sam bio čovjek koji je imao Kristove godine i neka druga iskustva. Onda o ljubavi sam pisao na jedan način na koji danas više možda ne da ne znam, nego jednostavno nema smisla. Onda o smrti također, koja me od mladih dana uvijek sam na tom erosu i tana, to su ljubav, smrt, onda zavičaj, bližnji, obitelj, pejzaž i tako dalje, ono što su običajne teme, ali neko sam uvijek na toj ljubavi i na smrti. To su mi bile nekako obsesivne teme, a to je valjda 99% autora je u tome, na ovaj ili onaj način. Mislim da je to knjiga gdje bi se sigurno našao desetak tekstova za koje mislim da bi danas mladi mogli posegnuti i reći, ne znam, pa ili ovo je bez veze, ili vidi, zamislite, ovo nikad nisam čuo za ovog tipa, ovo je zanimljivo, aj, ja sam tako nešto slično pisao, ili pa, znači, može se tako. Dakle, sigurno ima, ja sad ne znam, na pamet, uvijek bih, ne iz lažne neke skromnosti, nego zato što sam nekako odgojen tako i sve te sad naša generacija, da ipak postoje neke autoriteti, da postoje hijerarhije i da postoje poštovanje, ponekad i straho poštovanje, uvijek bi radije spomenuo nekoga drugog autora i svjetskog i hrvatskoga nego sebe ili svoje kolege. Ali to je možda i pogrešno, jer u vremenu u kojem jesi, uronjen si u njega, kao mi u ovom trenutku ne vidimo neke vrijednosti, ne prepoznajemo odmah neke ljude, neke tekstove ili neka ostvarenja i tako dalje, koji već jesu upisani tamo negdje u nekoj bližoj i daljoj budućnosti kao bitne činjenice kulturne, književne, estetske i tako dalje, tako dalje, današnje trenutke. Samo s te jedne distance preblize, sa bez distance čovjek to ne vidi iz svoga vremena, ali s jednim odmakom vremenskim. Ovo sad nisam rekao, zato da bih rekao sad će neko Biletić za 50 godina. Kao što sam, kad su za te tu je čakavski moj ciklus, ja sam rekao, gledajte, da sam se pojavio prije 50 godina, to bi bio fenomen. A za 50 godina to više nikog neće zanimati. Dakle, posve u nevrijeme. Ne? Ali za neke tekstove je zapravo uvijek vrijeme. Neke koje govore baš o elementarnome, onome što je opće ljudsko, što čovjeka obilježava od prapočela do danas i sutra će ga
definirati kao biće koje jest drugčije od svih drugih, barem ono što mi poznajemo. Ne? Tako da ono što nam je temelj, ono što nas definira kao osobe i pojedince i kolektiv i tako dalje, ako se to prepozna i ako se to zna oblikovati u književnom tekstu i u stihu, onda to ostaje i to je sigurno onda prihvaćenije, prihvatljivo, razumljivije i današnjima, bit će i sutrašnjima, i mlađima, i starim čitateljima, evo tako, to bi nekakav moj neuspješan pokušaj. Ne, mislim da je vrlo uspješan. Mislim, mi smo na ovaj ili na onaj način, dakle, puno naših gosti u ovom programu pitali da se ipak nekako odrede prema svome tekstu i mislim, moram priznati, ako me sjećanje dobro služi, nitko baš nije bio voljan upravo ovo o čemu ste vi govorili. Tekst, da, to je taj tekst. Ja sam bio očito bezobrazni, ja sam cijelu knjigu spomenuo. Ali, mislim, ovaj program na neki način se trudi da, dakle, možda uspostaviti ipak neku poveznicu između onih koji književnost na ovaj ili onaj način, dakle, dovode do mladih ljudi. A mislim da nije zgorega uz one tekstove koje smo već definirali kao ključne, je li njih 100 ili 50 ili koliko god, ali mislim da na neki način mislim da je dobro da mladi čovjek vidi, dakle, i suvremenog hrvatskog autora koji, dakle, na ovaj ili na onaj način se bori možda i s opće ljudskim temama, ali s nekim svojim temama koje proizlaze iz osobnim i vremenom u kojem živimo. Dakle, bez obzira što će biti s nama i sa vašim ili svim tim tekstovima danas suvremene hrvatske književnosti za 50 ili 100 godina. Ja sam kao urednik knjiga, ali još više časopisa, jer sam, kako bih rekao, patološki onako zaljubljenik u časopis, makar je časopis na vrijeme časopisa možda već prošla, da toga nisam ni svjestan, možda smo tu bitku već izgubili, ali ne dam se, evo, uređujem i novo Istru i druge sam neke uređivo i tako. I onda kao urednik, kada dobijem tekst mladoga čovjeka, a dosta, prilično tekstova mladih ljudi znam, dobijem i dosta toga objavim kvalitetnoga, ja se nadam, ne znam, čovjek ne zna, nema te više povratne informacije, nekad je postalo uredništvo, pa su se raspravljalo, pa danas je sve one man band, dobiješ, odgovoriš, ne odgovoriš na mail, ja nastavim svakom odgovoriti, i onda mi je zanimljivo, recimo ovo, na tragu ovih vašeg tumačenja i vašeg pitanja najprije, da dobiješ, recimo, tekst nekog kreatista ili kreatistice mlade, onda se namježljivo najprije kao imam nešto, bi li vas zanimalo. Onda dobiješ neki rad koji je očit ili seminarski ili možda diplomski i tako, pa je to ili knjižna teorija rijeđe, knjižna povijest, pa ili nekakvo monografski prikaz nekog autora kako to već ide i tako dalje. I onda na kraju iskopaš negdje u nekoj zadnjih rečenica, a ja inače i pišem svoje tekst, e to mene zanima, to što ja inače i pišem. I na kraju najčešće dobijem to nešto što ja inače pišem i vidim da zapravo su to stvarno već definirane poetike, da su to mladi autori s 20-25 godina koji su već prepoznatljivi i tako dalje, ne, koji što god mi govorili, znate, ja sam objavio na tom blogu, ja ovo ono, svatko voli tiskanu knjigu i mladi autori danas jako žude, on je alternativno kod ovoga, pa je kod onoga, pa tri primjerka, pa je čito u Birtiji i tako dalje, sve je to okej, okay? Svi smo to prolazili na neki način, ali vole knjigu, tiskanu knjigu. I kad ja dobijem to od mladog autora, pa svaki neka je u godinu, dvije, tri, jedno, dva imena, a neki su već koji su prije 20 godina počeli surađivati sa mnom, ne kažem, zahvaljujem se samo meni, ali su drugi kolege to prepoznali i tako dalje, to je velika stvar. I to prenijeti, vrlo je odgovorno i važno kako prenijeti književnost danas, kada je ona negdje ipak potisnut mediji, ne? To su opća mjesta, što kažemo, to je tako. U toj virtuali koji živimo ili drugčiji stvarnosti, tom svem, više zastario je i onaj, kak se ona sintagma bila, doba slike svijeta, gdje je to prije 50-60 godina i tako dalje, više. Ali zaista je vrijeme vizualno i postvizualno, ako tako smijem reći, kako prenijeti tu književnu poruku, kako da ta književnost preživi, da živi i dalje, tako da, jer uvijek je poezija i književnost, ali poezija osobito. Onda ja unutar poezije kao opet jednog polja, jednog fenomena, ona
liriku posebno izdvajam. On to, to mi je najpoetskije pjesničko što mogu reći, on piše liriku. To mi je nešto onako starinski malo, ali lijepo. Ne? Kako to sa, s tim, s tom riječju, kako s tom poezijom, kako njome zainteresirati? Jer ona je uvijek, poezija je uvijek bila neka manjinski izbor. Ona je bila uvijek ekskluziva. Može mi govoriti što god hoćemo, ono kad se fak pojave, sam mislio će ovi dečki sad, to prvi 50 godina prije njih se čitalo. Išli su za Kiševićem, onaj, ne samo cure, nego svi po Ivicama i po ne znam čime, i penjalo se po stolovima, se govorilo pred stotinama ljudi i tisućama. I ja sam na onom gdje se Dreamovi tamo sreću, kad sam bio mlad u Strugu prije milijun godina, pred 10.000 ljudi, ja ne znam kako nisam umro tada, ne? I jedan put u areni Pulskoj, pred ne znam koliko, ali to ne samo ja, ali ja sam govorio. Dakle, govorilo se i poezija išla uvijek u susret i tako dalje. Danas su teža vremena, teža su vremena, međutim, očito i ovakvi projekti i ovakve stvari, i očito poznajem puno i mlađih profesora i učitelja koji jako skrbe za svoje učenike i to nadarene i trude se oko njih i mislim da će to ostati. Ja mislim da se poezija i više piše i više čita nego što je to na nekoj pojavnoj razini možda primjetno. Ne znam da se ti s tim slažeš, ali... Slažem se s tim. Loptice, slažem se s tim, dakle, kako bih rekao, uvijek je taj neki osjećaj, i ovo što si točno rekao, da je poezija manjinska u odnosu na mnogo drugih praksi, ali zapravo upravo to je ono što nju određuje i koliko mi se s jedne strane silno trudimo da... Tako je, da. Ono što... Propala provincija, regija... Mislim, sve je to lijepo, ali to treba sve staviti na svoje mjesto. Doćemo još do toga i druga stvar, ono što je u ovom razgovoru lijepo i što vjerujem da ovaj prenosiš i u ovaj naš virtualni prostor je, s druge strane, dakle, doista jedan mali, lijepi ushit, radost i pomirljivo sa svim tim što tvoja poezija radi. S druge strane, netko tko je upućen i u tvoju bibliografiju, rekao, pa lijepo je da je kao pjesnik miran, jer s jedne strane ide njegova stalna pjesnička produkcija u nekom tempu i vremenu. S druge strane, ono što ga kao pjesnika potvrđuje, institucionalizira su ne samo njegove knjige, nego dakle to su različiti izbori i na kraju krajeva to je izbori njegove poezije, prijevodi, tako da u tom smislu i s pravom ta neka mjera važnosti poezija u tom životu je dobro došla i vidljiva je u ovom razgovoru. Drugi dio ovoga razgovora kojeg sad ja ponovo obnavljam je ono što je meni uvijek lijepo i što nije uvijek tako otvoreno. Postoji kod tebe zapravo u razgovoru i o poeziji i o statusu pisaca, pa i u odnosu zavičaja spram ili nekog mogućeg ruba, prividno ruba naravno prema središtu, postoji jedna silna, lijepo oblikovana, prikrivena polemičnost. Dakle, ti si vrlo polemičan čovjek i onog trenutka kad zastupaš određene pisce, kada govoriš o njima što jesu, kada govoriš o njihovom obzoru, tebi je silno stalo do drugih pisaca i do njihova mjesta, primjerice u hrvatskoj književnosti ili općenito u povijesti jedne književnosti. Pa rekao sam da sam miran i ovo. Ja sam živčan i nemiran. Ja ne znam gdje ste našli ovo. Ovu pjesmu sam napisao da sam imao 25 godina. Onda možete zamisliti prije 40 godina. Sve što smo našli, to si šalim, napisao. Šalim se, da. Ma je, ovo jesam, da. Kao da sam ja znao što je smisao kad sam imao 25 godina. Ne znam pa ni danas. Pa to bolje da... Ali šalu na stranu. Pa je polemičnost, da, ali ona je plodonosna, mislim, polemičan odnos prema svijetu je dijaloški odnos prema svijetu i drugome. I meni je jako doista stalo i do svojih kolega i do položaja književnosti i do književnog života. Danas, kada bismo pitali pa i mlađe kolege, mlađe pisce, što je to književni život, ja mislim da bi nas zblenuto, zabezeknuto gledali mnogi. Toga više nema. Kod nas nema književnog života. Vi kad odete u onom smislu da je svatko u svojoj književnoj radionici doma pa piše to ili nešto bolje ili nešto ne znam što i tako dalje, a da onda postoji jedno ozračje, postoji skupina ljudi,
postoje programi, postoji nešto što te ljude povezuje. Časopis koji se određuju se i generacijski, poetički, tako dalje, su postoje, znači poetike generacije. To danas je to sve razmrvljeno, atomizirano, što možda nije loše, ali u tome smislu da nema uzajamnosti i da nema onoga što se nekoš doista, ne tako davno, ali ipak prošlo je to vrijeme, zvalo knjižnim životom, toga nema. To meni nedostaje. Nedostaje časopis za knjižnu kritiku, nedostaje sad, daleko bi nas sad opet to odvelo, a imamo slučajeva u zadnje vrijeme, jeli, knjižno-kritičkih svakakvih situacija i reakcija i ovoga i onoga. Meni je stalo do fair playa, do čitanja, do toga što će svatko koji ima iole iskustva u pisanju reći, bez čitanja pisanja nema. Sad ne mora to biti da se ja fanatično čitam ono Joyce-a, proučavam već 40 godina jer ne mogu spavati i pisati bez njega, ne? Gdje sam njega uzeo, ali aluzija je jasna, ne? Ali bez toga nema, bez razgovora, bez komunikacije, na kraju polemike koja uvijek mora ići ono prema stvari, a ne ad hominem, nego argumentu. Pismeno mora biti, pristojno, ne psovački, će ga imati koliko god hoćemo, je li tako, od interneta, pogledajte novine i tako dalje. Ja ću spomenuti Vjesnik kojega nema, kojega su ubili, Srbi nisu ubili politiku, Slovenci nisu ubili Delo i tako dalje. Mogu sad i ne znam koliko časopisa spomenuti o kojima sam surađivao, kojih više nema. Pa u tome Vijencu u Vjesniku su kolumnisti bili ljudi od, ja ne znam, da sad 10 imena vrhunskih hrvatskih knjižnih 20. stoljeća spomenu, bar na druge polovice, svi su pisali kolumne u tome. I mi smo dopustili da se to. Posljednje sustavno pisane namjenski za Vjesnik, pismene i, pa ja ću reći baš i na neki način i gospodski napisane kritike, čitao sam tamo. Toga već nema oko 10-15 godina. Jel? Tako da meni stalo do kolega, ponavljam, i stalo mi je do toga što se nekad zvalo knjižnim životom, stalo mi je do komunikacije, da se ponovim, stalo mi je do čitanja i uzajamnoga i pisanja o tome i rasprave i na kraju krajeva nekad je puno teže bilo, nismo imali ni enciklopediju knjižnu, nismo imali, ne znam, toliko antologija kao danas. Nekad je antologija bila važna činjenica, danas svako ti sam kao antologičar znaš kako se to radi, što je tako da. Nas kada je sve to moguće, jednostavno se opet ne trudimo. I sve toliko ide kontra, zapravo mogu bi se iskoristiti i upregnuti u književna posla i promociju književnosti na neki drugi način, ne, jednostavno, za mene je naše hrvatski kulturni prostor, što se književnosti tiče, ne, neću reći, teško je to, kto sam ja da to baš tako odrežim, ali nije žabokrečina, ali je, nije, nema tu valova, nije ne talasa, ima talasa. Ja sam uvijek bio za to. Tako su nas odgajali učitelji, neki profesori kasnije na sveučilištu itd. Zagreb znam od 70. godina, jer to je moj drugi grad poslije Pule i Rovinja u kojemu sam dugo živio itd. To su moji gradovi u Hrvatskoj i Zagreb pamtim iz daleko kreativnih nekih razdoblja, vremena, živahnih književno, iz vremena stalne komunikacije, pa i polemike, pa i rasprava, pa i od tumačenja raznih i tako dalje, gdje su se i u tome polemičnom i supolemičnom odnosu zapravo upozoravalo na određene autore i knjige. Ja znam, ili recimo jugoslavenski bivši ili taj zajedni kulturni prostor koji je bio, ne? Što ti znaš što je bilo kad se pojavio Kiš sa grobnicom? Znači, ovo će to ne polemike, nego
To je izazvalo toliko toga kasnije i znanstvenih radova i ovoga i onoga i svega, tako da i sada s odmakom toliko desetljeća vidi se da, naravno, sad spomenuo sam nešto što spada ne spada u hrvatsku knjižnost, ali spada i u hrvatsku knjižnost. I u hrvatsku knjižnost. Tako da su to sve stvari koje meni pomalo nedostaju. I kad kažu, pa nemoj, pa šta ćeš opet ti nešto, pa ko će ti to pisati u tom stavu, pa tu kritiku, pa ostaćeš sam. Da, ostaću sam, pa što? Pokušaj je bio, učinio si, na internetu je, svi ste pozvani, braćo, draga i sestre, izvolite, priđite tome oltaru knjižno kritičkome, niko vas za to neće, dobit ćete honorar, potrudit ću se. Je li, kao onaj koji je to inicirao, i neka to bude, neka bude živost. Koliko je puta to rekao, nekad što su ovi govorili tamo, demagoški, nekad cvjeta, tisuću cvjeta, kulturne revolucije i to. Ma nema, mislim, jednostavno je teško je, mladog čovjeka pridobiti. Onda kad ga pridobiješ, na onaj način, kako sam rekao, da ponekad stidljivo dođe od tebe, onda ih ovako treba držati. Baš ko malo vode na dlanu i to je to. Oni će sutra biti neki pronositelji nečega novoga, drugoga i drugčijega i tako. To ćemo još jedanput svakako zavrtiti i postaviti pitanje. Svi ćemo se složiti ne samo vezano za književni život, nego upravo kritika kao neko središnje mjesto koje, dakle kritika koja uvlači u sebe i živi jednako od književne teorije, književne povijesti, poetike na njezinom početku ili kraju. I sada se postavlja pitanje, dakle kritike nema zato što nema njezine infrastrukture i nema medija u kojima bi svi ti kritičari pisali, jer s druge strane, recimo, je Božidar Alajbegović napravio jedan izniman i opsežan popis kritičara koji doista ima da. I na neki način govoreći da kritika, da kritike ima, da kritika postoji. Ono drugo isto što govori, dakle u nekom trenutku kada mi hoćemo imati kritiku koja će mijenjati, koja će provocirati, koja će dakle, u Hrvatskoj sve ono što nije pohvala se doživljava kao velika kritika, tako da u svakom slučaju nismo društvo kritike i dijaloga. Nismo. Nismo. Ja mislim da mnogim autorima upravo kritika koja je realna, znači objektivan stav jednog kritičara koji zna to reći i ima što reći je važna. Pa iako je negativna, zašto ne? Pa to je bilo uobičajeno, mislim, negativan prikaz, drugi će ovakav ili onako, neko iz estetskih razloga, nekad se iz ideoloških razloga, različiti su razlozi bili, ali često je najčistiji, najnormalniji pristup bio, ja sam čitatelj kritičar, ti si autor, i onda autor, ne znaš pisati prozu, poeziju, ovo ono, pa si postao kritičar. Mi imamo mi ljude, kritičare, koji su institucija, bili i ostali. Ja mislim da jedino Zima ostao danas još, koji se ne javlja, uzelo mu prostor, koliko znam, i ne znam još sad da ne spominjem i tako dalje. Jednostavno, da, ako ne kadiš, onda si odmah te svrstavaju. Ovi su ognjištari, ovi su bjelosvjetski, ovi su antihrvati, ovi su ovako. Onda se kreće u neke bezvezne teme i razgovor koji nemaju nikakve veze sa meritumom stvari, s tekstom, s autorom i s onim što je napisao. Čitatelj, tekst i tako dalje. Pa knjižna kritika, pa nego smo učili da je ona dio znanosti o knjižnosti, je li tako? Knjižna povijest, teorija i kritika, uvijek se govorilo kritika je važna. Društvo, ja sam negdje napisao na tom stavu, inače, društvo bez kritike i kritičnosti, što? A generacije su, meni se čini, već odgojene kod nas, u atmosferi, u nekome kontekstu gdje zapravo kritičnosti nema. Sve može i ništa ne mora. Anything goes, što se neko govorilo za tu postmodernu itd. A to nije istina. To nije istina. Samo, da bi čovjek bio kritičar kojemu se vjeruje, on mora biti upućen posve u literaturu u kojoj piše i u dijelo i dijela autora kojemu piše. I tu jednostavno teško da će, ne može se ništa vratiti kolo povijesti, niti ne znam što to je bez veze, ali da treba inzistirati na tomu da se, zašto ne, pa nekad je bilo, relativno nedavno,
Normalno da se o nekoj knjizi, uspješnici ili manje ili više tako dalje, nekoliko kritika objavi na raznim mjestima. Danas više nema ni takvih mjesta da kažeš, ne znam, pet mjesta na kojima ćeš objaviti, ne znam, ova će biti afirmativna, ova će biti negativna, ova će biti nešto između, ona će biti prijateljska. A neš pisati prijatelju, radije nećeš ništa napisati, nego prijatelju pozitivnu kritiku, a ne misliš tako. Što će to ni njemu, ni tebi, ni knjizi, ni autoru, nikome. Ili tako? A mi smo u tome danas, u tom nekom ambijentu koji nije poticajan i to je loše. To je loše, ne znam, ne mogu ljudi koji, među kojima neki jesu kritičari, ne mogu se svesti na kako bih rekao, ne može on biti reklamirati kuću. Pa će sve što je neka kuća objavila biti u redu, pojavit će se neka emisija ujutro, Laku noć Hrvatska, dobro jutro, ili ne znam kako već to, popodne Hrvatska, dobrodošli, Laku noć, ne znam sve te emisije zovu, više manje isti ljudi ili slične jedan krug, i onda ova kuća, ona kuća, 5-6 nakladnika, nije to nije pristup. Ne može, mislim, kritičar, a ne glasnogovornik ili trbuhozborac nekih krugova, klanova, ne znam, nakladnika i ne znam čega. Možda sam malo daleko nekam otišao, ali nije zdravo. Društvo bez kritike je društvo u opasnim problemima. Na svakoj razini, ne samo književno, to lako za književno. Zato možete na internetu potražiti elektronički časopis Stav, pa barem jednim dijelom vidjeti što bi kritika htjela, kakva bi mogla biti. Mi smo jako puno tema otvaramo, zatvaramo i tako dalje. Naravno, vidjeli smo tamo jednu pjesmu od prije toliko i toliko godina, a sad je onda prilika da nam ti pročitaš nekoliko pjesama iz godina koje ti hoćeš. A ne, gledam sad, kaže, nema slike, ton prekida, zvuk očajan. To je dobro zapravo za ono što ne bih htio da se vidi ni čuje. Ja mislim da to Marko uspješno rješava. Marko, ili to rješavamo? Da. Dobro. Ali rješeno. A meni je bilo utješno. Niste mi smjeli reći, Marko. Ma, što? Nekoliko pjesama? Da, što? Aha. Pa dobro, evo, mogu... Nekoliko i više. Ma, nećemo baš sad ubijati. Evo, iz toga izbora koji je radio baš Stojevića, objavio pokojni dragi kolega Branimir Bošnjak. Knjiga je Imam riječ, objavila je Altagama još 2006. Pa tu su onda pjesme iz zbirke koje sam dotada objavio i neke koje su nisu ušle bile u dotadašnje zbirke. Pa ću možda nešto, evo, možda s kraja te knjige, 2-3 pjesme. I tu je Soren lijepo pisao, tu je pisao Stojević, tako da bio sam nekako miran poslije te knjige, ne znam ni ja zašto. Kako je otplovio otok? I kamo i zašto? Pitala djeca i starci jednooki, skopna motreć pjenu i pučinu, krijeste i boje poludjele, a otoka otok našao se svima za leđima. I smijao se otok, smijao se dugo odlazeći, i maše još ljudima i smučenim trajektima i nitko više ne zna kamo poći, čime i kako, dok plovi otok unatrag svome drevnom počelu. A kako veli priča, baš tako šute otočani nasmijani, u vjetru šute kao stado moreplovno Homerovo. Evo, to je jedna, meni draga, ovako draga jedna pjesma. Napisao sam jedan sonet, jedini u životu, ali neću ga čitati. Ali mi je drago da sam se okušao u toj formi, to je vraški teško. Svaka čast kolegama koji ustraju u sonetnom formi. Cimet. Antički ljubavnik, strastveni Helen, liže ga i miriši na tvojoj koži. Leteća zmija čuva ga kao mitski otrov. Divlja vladarica u ropstvo baca sve koji ga kušaju. Da nije tako, carstva ne bi propala i robovi bili bi robovi još i danas, kad njihova djeca ne skidaju kožu, nego samo mirišu na cimet. Eto, jedno cimetu. Onda sam tako kod tih svih silnih gubitaka osobnih, evo, napisao sam jednu pjesmu o svome ocu, pa ću i nju pročitati. Moj zaključani otac.
Tati sam spustio cvijet na ustreptalu dušu. On sniva u mirisima, u bojama svoga zavičaja. Oče, ja sam grad nakon potresa, grad koji niče. Oče, ja sam potres koji vraća se utrobi zemlje, domu tvome i matere daleke, same, otrgnute našem zagrljaju po svojoj posljednjoj želji. Ustajala voda prethodna žalobnika čekala me. Čakavsko misto moga ditinjstva pusto. Oliver, nitko da prepozna me u površnoj hitnji grobljen. Ti si čovječe zaključan, zatvoren, ti si bez riječi otišao onkraj tajne zagonetke, bez laži napokon. A što sada mogu učiniti? Patetika je živućeg, jadna slika na tvoju, na njezinu priliku, koju već pogrbljen utičem se nadi da ste skupa, čuvajući pleme, bez moći, bez znaka. Iz vječnosti moj otac prima cvijet, buket prima, za se, za nju, za nas još žive ustreptale ocvale, iz svemira žare kontinenti, planeti, galaksije, ugašeni gradova, koje grade preživjeli, bezimeni. Preko mora, preko svjetova žive naši usnuli, žive onkraj oceana, dok riječ je splav, barka, brod. Pod nama potresom potopljeni pulsiraju gradovi, topla mjesta čije ključeve nema niti dragi Bog. Evo, to je bilo tako nekoliko pjesmica iz ove Imam riječ, a možda i iz ove Zato što vrijeme ne prolazi, to je štokavsko-čakavska zbirka, objavio je HDP ove godine i uredio kolega Jahić, na čemu sam mu zahvalan na korektnom odnosu kao urednika. I tu sad ima 5-6 ovaj ciklusa. Ja ću pročitati jednu koja je zaista nastala u Litvi, u onim nekim polarnim ni danima ni noćima. U litavskom pohode me snu. Otići iz ove ljubavi kao iz groba, poželi kao da je rekla i napusti priču. Njegov svijet unutarnjih zdanja, izmišljen iz ruševina, iz bolesti je poludila tektonika besmisla. U novom romanu Nježna prijatelja, u svjetloj sjevernoj noći strah, u tišini jedne hotelske sobe, Vilnius Kaunas, dobro zvuči simbioza, pa zazvoni pozivni broj vremena, što hrani se životima bezimenih, u strepnji božanskog rasporeda, u slutnji savršeno ubojita sklada. Iz groba vinuti se u ljubav, iz rasapa, kao da je rekao, poželi i nepomičan klone, duboko dolje zakopan sa svojima. Nova ovalna sličica, novo je oko na hladnome licu zavičajnog mramora. Nad krošnjama tek nepovijesni oblak ili jato mladih znatiželjnih pjevica. Maglene veljače na štinjanskom groblju. Tu sam se iz Vilniusa vratio u mjesto, rodno mjesto moga oca. Vi me prekinite ako ovaj... Jer ovaj, pa je iz svakog ciklusa možda po jednu, pa je to onda, to, pa ćete čuti jednu čakavsku i to je onda, ok, ne, to je u redu. Da. Evo jedna koja se zove Omamljen ili svoj. Ja posvetio sam Zeppelinima, ne? Najboljem bendu u povijesti rock'n'rolla. A sad ću steći neprijatelje. Toliko o podilaženju vlasnicima naših sudbina, kaže Biletić. I koliko ti puta rekao, što ti slatka od mene želiš, iskreno, što? Jebe mi se za ovu stvarnost, ne dira me takozvana crvena domovina. Bijah mlad i odoljeti ne mogu, o led, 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 lašcima tolikih sudbina. Pa pomislim, što sve propustili jesmo vjerujući, starim vremenima i Bogu kojeg usta poljubih, u kućercima bjednih što nisu dom. Djevojko, ukradi im srce i pretvori ga u igru. Djevojko, u igri je sve. Bijah lovac na divljač, na bijesne zvijeri. Bio sam tada ja, ali samo na tren. I koliko još trajaće moje doba laži, a da lažac ne budem? Koliko? Evo, to je iz tog jednog ciklusa. Ima jedna fina direktna akcija ili stvarnost na Horaciju ili svježini mladosti gdje si režem vijuge i trbuh, ali to neću. Ali jednu... iz istog ciklusa, kako sam posvetio nekim ljudima neke pjesme,
A ti ćeš se sjetiti jednog krasnog čovjeka, Anđelka Novakovića. Pjesma se zove Anđel. Na ramena mi nekoć lagana, sada možda bremenita, slijetalo mnoštvo. Nisam pročitao neke knjige. U njima zacijelo piše nešto pametno o vezi ramena i duše. Ako i ne piše, zna se veze da postoje. Dijete mi reče i prijatelj ozaren stalno uzame u pokoju nasmijani. To nije urođen tik, rame je to, koje me pticom ne čini da se ne raskrilim prije vremena i nepozvan da ne poletim. Zato se još ne pitam tko je ovdje zapravo mrtav. Tako tu se u toj štokavici miješa i ikavica, koja je identitetsko obilježje velike većine hrvatskih krajeva i ljudi od Istre, Bosne i Hercegovine, na kraju kraja Vojvodine, tvoje Slavonije, Dalmacije, da ne govorimo o dobrom dijela otoča i tako dalje. Dakle, tu je ona i u funkciji dijalekta, nije samo kao književnog izraza. Je li? Onda je jedan ciklus čakavski, naslovio sam ga Zajika i Janus jezika, to je čakavska eklektika i nekako sam bio, posvetio sam je zapravo Vesni Parun koja je rekla Zavičaj imamo samo zato da bismo ga se oslobodili i možda vratili mu se očišćeni. Evo, to je malo ovako jedan romantičarski pogled na zavičaj. Neću prevoditi, posvetio sam to isto nekim ljudima, ali evo recimo, svi znate za Žlahtinu, a ovo će biti nešto drugo, tu ću pročitati dvije pjesme. Jedna se zove Žlahtan bit, nema veze baš puno s tim vinom. To Žlahtan bit mi je zajno zvonilo, ni mi dalo mira, ni pokoja svakom malo. Pak ti ga sjedimo par lip nazda, ljubavi i ja, u lipoj boduliji. Teme skaču, smih zvoni, mi žoli se prazne, iscidi se jedna suza, po lipenu brazu, obliču od anđela. I čujem, ti znaš, Ljube, da je vina i vina, ma samo od uvega zaplaćen, i s tobom. Tako, ko niš drugo, sve i neštijuć barde čakavske, san u hipu, na mahi, na bot razumija, ča bi reći Žlahtan bit. Mislim da ni danas baš ne znam posve. I ova jedna se zove 15 verši, jer ih je 15. Pismo znanci i neznanci, svi to naši, u jeziku zgubljeni, s jezikom sljubljeni, svi čisti i zabljeni i najdeni, svi su došli štiti libar od baštarda, trde vire i grde, ma vire jušte, samo takove, naše, moje. Sveća vridi neka stane, će ne vridi na kolina, aš regule su regule, zakon je zakon, a navadve čovjeka drže, da mu se ne reče blago, ter blago nespovidano, ili preskorita, nekrst, zgubljen za svoj od svojih, za vajk. E tako lipo. Najzad, ča sam stija, to si iman, ča posija to žanjen, libar piše, ne znajuć, strepeć u molitvi i maljahan, kako i mrav, od mrava manji, kako jedno velo, niš. Na kolina pišće, na kolina, aš znanci i neznanci, slova i libra, čekaju na glavu ti. Li pahnu još, daj, daj. Aj, sad me ponijela ta čakavica, pa ćemo još jedno koja govori o nekim piscima koje sam čitao, koji su pisali o, Kamije je rekao da je najveće filozofsko pitanje ubiti se ili ne, jel tako to je, da? I sad ja sam razmišljao, može li se zapravo s neke teme koje nisu apstraktne, ali su jako daleko od dijalektalnoga, mogu li ja te autore uključiti u jednu svoju čakavsku pjesmu? I ta pjesma se zove Udvajka jabuka. A prepoznat ćete autore. Ještija, znači čitao je, i došao do tih besid, ni Kami, ni Ameri, ni četega ja znam ki od pismoznanci fureštih, štutih i školanih. Je sta, je mora, pozabija sve libre i poša u crikvu. A sunce, svitlo kako ri jabuka glatka pred grišnu noć. Škuru obličju, sprignut, vas jedan zdrh. I kad jurnine ga bilo ni, oči naši virion i zdrava Marija, za duše svojih i svakega na ten svitu. Če bi ga bija rada i zajno puštija. A ča je potle učinija, ne zna se. O ten ni slova današnje libri ne pišu. Moderni ne mudro slove, školani i štuti.
Aš nima ki, to znači jer nema tko. Znači, to bi bilo iz ove Čakavske i onda ćemo jednu iz jedne, znači iz jednog ciklusa koji je opet ima veze s našom tradicijom, zove se Dom i svijet, znači nešto odavde, nešto sa raznih strana. Tu ću pročitati Sinovi očevi. To sam posvetio jednome prijatelju čileanskom pjesniku s kojim dijelim ovaj dio ovaj, ljudske sudbine. Ko ih je mogao spojiti? Naše sinove. Majke nisu. A ako žena ne može, želio bih samo to da još jednom možemo zagrliti, grliti ih i mirisati. Našega mesa meso, naše krvi vatromet, uslavlje vječna života. Sinovi postadoše očevi. I iz zadnjega da završimo ljubavlju i nečemu. Ne, još jedna koja me isto muči kad smo govorili o jeziku. Potrošen u jeziku. U svome jeziku potrošen, u tuđem nemoćan. Što ti je sad činiti na rubu rubnih rubova smisla? Potrošen tumači trag priče koja se upravo skončava pred očima subjektića, da pa će u njemu samom, zgroženu činjenicom, da ga nijedan jezik više neće. Možeš li zašuti? Možeš li? I jedna za kraj koja se zove Bugi Barbari i Mami. Koja nije ni Čakavska, Ikavska, ali nije Čakavska. Letit ćete, najljepše vile, bit ću lahor, nježan, trudan, al postojan. Hrast jur vrimešan, jutro spiva mladicama, čeka vijest već od svita, pa kod njega ubav s dušom u krošnji reste brod. Zadnjim dahom i jidro i krilo vam na pučini u luci. I kad budem samo olupina, kostur barke u plamenu simbol, tek sjećanje, daleko negdje, kod Domagoja. Eto, to bi bilo iz zato što vrijeme ne prolazi. Možda malo previše, ali eto, pitali ste. Nije previše i o svakoj ovoj pjesmi bismo mogli i započeti razgovor i odveo bi nas i daleko i blizu. Drago mi je da si pročitao ove pjesme, tako da jedan dio našeg razgovora i o poeziji nas ponovo vraća u još jednom tvoju malu napomenu o tome kako iz knjige u knjigu se neke pjesme, neke ideje prenose. Ono što me sad zanima i što mislim da bi nam svima bilo zanimljivo je kada bi neki marni čitatelj iz književno-povijesne ili neke druge čitateljske perspektive išao tim tragom, o čemu bi mu govorili ti tekstovi koji su se prenosili? Zašto su oni prenošeni? Što je u njima bilo tako važno ili što je u njima u jednom trenutku bilo nevažno, a sada je u kontekstu nove knjige, novog vremena, upravo ta pjesma dobila svoje novo mjesto? Ja sam bio svojedobno jako ponosan, ako tako smije reći, na jednu svoju pjesmu koja se zvala Posljednja kronika. I ona je imala ne znam koliko varijanti, morat ću se vratiti tekstu, možda najbolje tekstom odgovoriti, puno varijanti. Mislim da je čak i negdje antologizirana bila i tako u nekom od oblika. Ja sam je mijenjao i ona mi se nametnula i u ovoj posljednjoj knjizi, ali ona je ovdje sada reducirana posve na, više nije posljednja kronika, nego je zadnja kronika i dao sam je brojku 2. Jel? Ona je reducirana na elementarnije od onoga što sam želio, mislim da sam želio reći kad sam je prije možda 20, 30, 25 godina napisao. Sad možda bi bilo zgodno, ja ne znam, evo, možda ću tako najlakše, ako postoji u ove knjizi Imam riječ, ja ću je pročitati u toj varijanti, samo ne znam, samo malo da vidim, je Posljednja kronika, pa će se vidjeti, možda se ne treba o tome puno razgovarati, ali ona mi se jednostavno nametnula i to je to. Ona je nekada ovako, malo je poduljao.
Samo čitam. Posljednja kronika. Iza nas možda ostaje sumoran svijet u slavlju i vatrometu, iza nas pouzdano teror gramatike kao zadnji znamen. Zadihani, nad vodom, nad dubokom, ipak osluškujemo, nije li sve u nama pred odlazak do raspuknuća sazorilo. Svatko smiješan još čuva svoj strah i sićušne nade oblutak, pa ljubeći ga hitro vraća u neizmjerije smušena srca, kao ozračen česticama jezika za okružene povijesti. Iz njedara pak oprezno vadimo tajne ili klopke za guje, dok pod nama naziru se svečani svjetovi podmorja i potopljena gotička zdanja ubave fantastike prošlosti, kojom užasna zaječi jeka krize najčistijeg smisla. Tu sjevnu skrovite praznine i škripom kliznu starije drenjaci sa zlačenih navoza muke čovjekove. Za nama zorom još zapjevaju tmurni arheolozi sna, a mi, već skriveni i konačno daleki, postajemo razmetno pleme što obojenom šutnjom, tajnovito lijepe i velečajne, svoje buduće djeci bez imena, ne podižući gradi velegrade. I ovdje nepoznata ruka zaklapa naš usve beznačajan album intime, gdje za svakda zakopane su riječi i riječi, gdje pepeo još samo je pepeo, a nestalnim zemljovidom nade iznova tek svjedoči potonje bijedno potomstvo Ovidijevo. To je meni nekako, tada ja ne znam, nisam baš htio napisati poemu o civilizaciji, ali i o nekim izvorima, i ja sam je sveo na nešto što se zove zadnja kronika, dva, a u biti nisam trebao ni ovo dva, jer i ta pjesma sada ima i nekakav moto, a dolazi na kraju ove knjige. Ove knjizi nedostaje, onda u zagradi riječ, strast, kasno. Pa? I sada ovako ona zvuči. Ne i za nas, i za mene opet ostaje svijet u slavlju i vatrometu, i za mene teror gramatike kao zadnji znamen. Pa ovdje nepoznata ruka sklapa album intime, gdje zakopane su riječi, gdje pepeo samo je pepeo, gdje zemljovidom nade još jedva svjedoči bijedno potomstvo Ovidijevo. Mislim da je to sukus ove pjesme od prije, mislim da je ona sada nešto drugo i drukčije, a opet nekako tematski ulazi šire u taj kontekst nečega što sam kanio reći prije toliko godina. Ali sam se nekako distancirao, ne govorim u ime množine, nego u svoje ime. Pa, namirljeno pitanje na koje s pravom nisi htio odmah odgovoriti, koji bi ti od tih tekstova bio zanimljiv kao mogući poticaj čitanju, je upravo da se taj naš budući čitatelj suoči s jednim i drugim tekstom i da otkriva u čemu je ta sličnost i u čemu je ta razlika. Kako ćemo i na jednom drugom mjestu razgovarati o tvojoj knjizi, meni je upravo ova pjesma bila važna zato što ona u toj svojoj malenosti spram ovog drugog predloška zapravo u nekom bitnom smislu govori i o tom odnosu prema vlastitoj poetici. Dakle, s jedne strane imamo pjesnika kojim je upravo riječ ta nosiva instanca ili riječ to nosivo mjesto njegove pjesničke imaginacije, i s druge strane ono što i u ovom razgovoru, a i u ovoj knjizi se postavlja kao pitanje, dakle, što s tom postojećom ili nadolazećom stvarnošću i kako da se na neki način ona uvažava, kako da njezine okolnosti postanu naša tema, a da zapravo ta poezija ne bude stvarnost. I to neko temeljno pitanje zapravo tvoje poezije u toj drugoj kronici dobiva odjedanput neko sasvim drugo značenje. Meni se čini da je ta prva varijanta izvorna bliža onome što bismo onda, da se vratimo na početak razgovora, nazvali hermetičnim, a ovo mi se čini da je jedno svjedočanstvo drukčije, iz iste ruke, ali ovo mi je kao iz prve ruke. I ja sam svojedobno i eksperimentirao sa haiku i tako dalje, i objavio sam dvije knjige haiku, jedna čak i dvojezična, englesko-hrvatska, koje su nastale zapravo, jedan dobar dio tih haiku, neki sklanjaju haiku, a ne bi baš trebalo, su zapravo nastale na temelju prethodnih naših zapadnjačkih pjesama, ali samo oni probljesci, oni
izabrani su oni trenuci, uvijek sam radio klasično, više ne radim haiku, ali 5-7-5 uvijek tu nisam odustajao od toga. Da? I ono što je za mene, koliko sam ja razumio teoriju haiku i tako dalje, ono što je za mene u tim pjesmama koje mogu biti gotovo poemice ili tako nešto, što je sukus i što se može pretočiti u jednu drugu osjećajnost, to sam koristio kao izvornu sliku. Ona se ne mora, na kraju se taj stih i riječ ne mora uopće pojaviti u haiku, ali je iz tih pjesama nastalo tako nešto. Prema tome, tu sam se igrao i nisam od onih koji kažu, nedavno je, ne znam, netko je rekao, joj, ja sam vam, znate, takav da kada ono knjiga mi je u tiskari, ja trčim, pa onda ispravljam ono i tiskarski momci luduju, tako, barem nekad su, sad ne znam kako se tiska više, ja sam u tiskarama klasičnima bio, ovim gutenbergovskim, pa znam još onaj miris olova i veke koje smo nosili dečkima, koji bi morali popiti da bi otiskali na vrijeme časopisi ili tako nešto. I onda ja tu ispravljam tamo i tako dalje, tako dalje. Ja nisam od tih, makar vidim nakon nekog vremena, vidim da negdje da je možda moglo doći do neke inverzije, pa bi bio jači dojam ili ne znam, nekog zareza ili ovoga ili onoga. I ne radim puno na starim tekstovima. Ja jednostavno, ja volim se igrati sobom. I sad radim jedan tekst koji je zapravo povratak u djetinjstvo i mladost, koji će biti zapravo jedan možda malo makaronski, jer sam odgojen u sredini u kojoj se govorilo svakako, a najmanje hrvatskim književnim jezikom, gdje se više ni taj puležanski, što su mi govorili, znači onaj istrovenecki s pulskim osobinama govorio i svi smo ga naučili da bismo volili komunicirati sa nekim ljudima koji nisu znali drugačije govoriti, prvim susjedima. Znači, taj jedan svijet vraćam radi svojih roditelja i radi sestara i obitelji i tako dalje, jedne Pule koja je nestala, gdje se također igram, ali tu sam naišao na već kod sebe samoga na jedan veliki otpor. Ne koristiti iskustva koje si imao kao pjesnik u prethodnim tekstovima, nego dati nešto posve novo, da ti budeš ti u tome, ne mogu ja biti Mičanović, nego ću biti Biletić u toj knjizi, ne mogu nikako biti. ovo je javni kompliment. Ali da opet, da budeš nov, koliko možeš biti nov sa 60 i nekom na leđima i sa nekim knjigama koje su tu i gdje si se već otkrio, gdje si se razotkrio, gdje si se razgolitio, gdje si, ili kako već ćemo to reći, sve, ne, obnažio tu svoju nutrinu. Nadam se da ću uspjeti, ne vraćajući se, ali ću neka iskustva ovoga recikliranja, nije to recikliranje, to je, ja ne znam kako bi, sad mi ne pada nekakva jako stručna i pametna riječ, na pamet, nadam se da ću nešto iz tog iskustva iskoristiti, sigurno, u nekom dobrom smislu. Ne? I naravno da neću ništa prenijeti kao što sam do sad, nego ću to iskustvo prenošenja na cjeloviti tekst pokušati, da on bude drukčiji, a da opet jesam prepoznatljiv ja i da opet baš kažem ono što mi je na duši, što želim reći, ne znam, prvi posjet, ne znam, s ocem kad sam prvi put otišao u životu na sprovod. Imao sam 10 godina, sad ispada sam neki grobljanski pjesnik, ali imao sam možda 10 godina, ne znam koliko, to su trenuci koje nikad neću zaboraviti. Ili recimo razgovor sa čovjekom koji nikad nije naučio hrvatski, ja nisam imao pojma talijanski, a roditelji su tata dobro, u infinitivima, govorili pred nama tim nekim govorom našega grada, da mi kao ne razumijemo o čemu, o njihovim stvarima ili o kreditima ili o politici, ne znam čemu, tako dalje. I zapravo, izvršno sam komunicirao s čovjekom koji nikad nije naučio hrvatski. A ja tada, ja sad mogu reći da govorim taj jezik i talijanski dijalekt i tako dalje, onoliko koliko je potrebno i više od toga, mislim. Nisam znao. I mi smo fantastično, jedan starac koji ima možda tada 80 godina, ja 15, i ja komunicirali. Jako lijepo. Razgovarali o stvarima koje ja pamtim danas što mi je taj čovjek govori. Ili tako neke senzacije iz jako rane mladosti i ovog, recimo, tih vremena malo anarhoidno, ne znam kakvi, koji su me posle koštali tih suđenja i svega toga što je bilo. To je već post pubertet, to je već adolescencija, tako dalje. Tu već ideš, izazivaš namjerno, jel da sam odazio, ti si sad drčan, sad ti nešto moraš i tako dalje, jel da? Pa sve to košta, ne? Tako da se vratim na ovo, to je možda, će netko reći da je nepotrebno. Ja sad neću ovu jednu drugu pjesmu, nekoj zmiji, tako koju isto imam, koju sam prenio, jer mi je
evo, time ću završiti. Atmosfera pjesama koje sam uklopio u neki od ovih ciklusa ovdje, odisala mi je nečime što je već deževi, što sam ja već osjetio. Znači, osjetio sam to, imao sam taj neki osjećaj i točno me nekako vodilo u toj pjesmi. Ne? I onda sam je uvrstio, potpuno se uklopila u drugoj jednoj inačici, druge varijante, uklopila u tu osjećajnost. I rekao, čuo, ne, ona ne mrda, ona je tu gotovo. Tako sam se dvijema pjesmicama poigrao. Raduje me da smo u ovom razgovoru tvoj poezi zapravo otvorili i tekst ovoga, tvoj budući tekst. I ako smijem, ovako, osim u tu radost reći, dakle, vjerujem da što taj tekst bude više makaronski, karnevalski i što bude doslovniji u smislu jezika i svijeta toga djeteta i što bude izbjegavao neke sadašnje narudžbe, a da govori jednako i o smrti i o ljubavi, da bi to moglo biti jako uzbudljivo i da, kako bi rekao, iznenadi i raduje i tebe samoga kao autora. Ma ja sam jurio, sam sam bio doma, moje cure su me pustile na miru i baš sam fino onako se raspištolio i... Molim? Mikrofon. Aha, mikrofon, da. Evo, ja se raspištolio, pisao bjesomučno, ne znam, nekih 60-70 dionica toga svega, samo su mi dolazili, sam nabacivao negdje sa strane, mora i ta tema, to i ta pojava, taj čovjek, ta situacija, a? I to mi se tako posložilo u trenutku sam rekao, nakon silnih iskustava, ti znaš, kad imaš neke knjige, one sve, bojeći se da sam u krivu, ali toliko sam i oduševljen. Da se ja odmah svome kumu, ja osmišljam što popit, vi znaš što stari, nikad mi se to nije dogodilo. U jedno popodne, nastala je knjiga, onda sam prespavao, sam sebi rekao, Bori, sujutro onda, on mi piše SMS, jesi došao k sebi, rekao, jesam, naravno da je to još nedovršen rukopis. I toga se malo bojim. Bojim se zato što je jako osoban, ali istovremeno govori o nekim generacijama, nekim ljudima i nekom svijetu kojega više nema, kojega pamte još mnogi ljudi ovako u snazi, što smo mi i tako dalje, i neki mlađi i o kojemu treba svjedočiti na jedan takav način koji do sada nitko nije. Možda u prozi je tu i tamo i tako, ako se čita, ne znam, možda, eto, mi recimo Fabrija, dragoga pokojno prijatelja i kolegu velikog pisca ili Rakovca ili ne znam tamo Beticu i ove Dalmatince koji su pisali na talijanskom. Tih svjetovi se još tu naziru, to nisu svjetovi malog i velog mista, to je nešto drugo, to su ipak već generacije rock'n'rolla i tako dalje, sredine 60-ih pa do recimo sredine 70-ih, to ću negdje obuhvatiti to doba. Mislim da u poeziji nitko tako to još nije, a onda to je jezično jedan izazov gdje se jednostavno ne može se pisati književnim hrvatskim jezikom, štokavskim, ijekavskim standardom, jer jednostavno to nije istina, to se ne može tako izreći. Ne? A niti ovom Ikavicom, uglavnom je više manje, malo sam tu miješao u toj Čakavici koju sam čitao, tu je uglavnom ta jugozapadna istarska ikavska Čakavica sa nekim primjesama one žminske i ekavska, oni imaju refleks i e, kao korijenski pravopis, to kaže lijepo, tako i pišu. To mora biti onda jedan nešto malo makaronskoga će mora tu biti, a kako ću to sam, ni ja ne znam. Međutim, to mi je strašan izazov i baš moram sjesti, nek traje godinama i nikom neću poslati poruku da sam završio, ali onda ću nekad malo stoji, tako obično, malo to stoji, pa ćemo vidjeti. Ali jako mi je stalo do toga rukopisa, evo to ovako sad kažem, ne znam, možda nisam ni trebao govoriti, ali to je to iskustvo prenošenja, da ili ne. Sad to će biti samo osjećajnost, ta i atmosfera, ali ništa drugo, tekstova starih, ništa. Ni slika, ni ne znam, ni neka prispodoba, metafora, ne, nešto sasvim drugo. Mora imati prozni ritam, a opet da ne bude čist, ne može biti sama proza, mora imati dijaloge, a bit će u pjesničkom obliku, tako da ne znam. Nešto što imaju Italijani, nešto što imaju Španjolci, nešto što mi nemamo. Možda neće biti genijalno, ali moralo bi biti prijemčivo i iskreno, to mora biti sigurno. I opće, kako bih rekao, razumljivo, da nije samo za
granice grada, pa ovo drugo se ne razumije u susjednom selu, jel tako da. Dakle, da u toj svojoj nerazumljivoj poetičnosti preko nekih drugih kodova nama štokavcima ili nekim drugim tako, bude jasno. Se prenese nešto što... Da, dakle, u trenucima uzbuđenja, straha, neizvjesnosti, radosti, budućnosti i tako dalje. Rubnih situacija. Rubnih situacija, da. Mi moramo ovaj naš razgovor dovesti u središte i završiti. Nadam se da ne vjeruješ da smo pri kraju, ne mogu reći na kraju, nego da smo samo na kraju ovoga razgovora i da je jako, jako puno tema o eseju, o oblikovanju prostora, o Puli, o mnogo čemu još smo mogli razgovarati. Borise, hvala ti na dolazku. Ja sam se bojao, 90 minuta je strašno, ali sad ovo je stvarno proletjelo. Ja vam zahvaljujem. Ali pjesnik je rekao, zato što vrijeme ne prolazi. Mislim. Pa, da, o tome drugi put. Ali zahvaljujem vama, evo i kolegi ovdje, stvarno ste, mislim, učinili sve da se čovjek osjeća ugodno. Ja nadam se da je i publici bilo, ne znam, vidjet ćemo. Ono što ovdje čitamo, jako je lijepo, odlična poezija, usprkos slici i zvuku s kojima je bilo malo teškoća, ali evo, zahvaljujemo Marku što nam je pomogao. Borise, hvala ti. Hvala svima. Hvala. Živjeli. Thank you.